Bili smo u gradu Slunju, iz kojeg vam donosimo prilog o rukometnom klubu Drenak iz Slunja, koji je osnovan 2007. godine. Klub broji 126 članova u kategorijama početnici, super mini rukomet, djevojčice, dječaci, mlađe kadetkinje i kadeti. Kroz svoje dosadašnje djelovanje, klub se potvrdio kao uspješan na raznim nivoima natjecanja, te je dao nemjerljiv doprinos razvoju sportske kulture u lokalnoj zajednici. Sve aktivnosti rukometnog kluba Drenak usmjerene su na kontinuirano povećanje broja članova koji sudjeluju u sportskim programima kluba, čime se djeci i mladima omogućuje svakodnevno bavljenje organiziranom tjelesnom aktivnošću. U našoj emisiji donosimo niz razgovora s članovima kluba, te prikaz uzornog sportskog kolektiva koji djecu uči osnovne korake u rukometu, ali i životnoj pripremi za sve ono što ih čeka u budućem životu. Također vam donosimo razgovor s čelnim ljudima grada Slunja i općine Rakovica, koji podržavaju sport u svojoj sredini. Pa krenimo! Dobrodošli u grad Slunj, u dvoranu Srednje škole Slunje, gdje se trenutno odvija trening rukometnog kluba Drenak. Predsjedniče, recite nam kako je krenuo rukomet kod vas. Vidimo malo onaj dio kad je klub osnovan, pa nam recite sve o tome. Pa evo, negdje tamo 2005. smo mi osnovali malo nogometni klub i onda mi je kolega Dalibor Sabljak rekao, tu mi dolazi jedan trener koji je bio u Zeleni trener, znači licencirani trener Miloš, mogli bi mi pokrenuti nekakav rukomet. I onda smo u okviru tog malo nogometnog kluba Drenak pokrenuli sekciju za curice, pošto curice u to doba, odnosno djevojke, nisu imali nikakav sport. I na tom valu, malo pomalo, to je raslo i onda smo se odlučili 2007. godine pokrenuti tada ženski rukometni klub Drenak, koji je evo sad prije mjesec dana smo registrirali kao rukometni klub Drenak, jer od 2016. smo pokrenuli i sekciju dječaka, pa je to isto tako doraslo i evo, onda smo promijenili da ne bude ono ženski rukometni klub Drenak, nego da bude i rukometni klub Drenak. Evo, sudeći po ovoj slici ovdje u dvorani, mnogo je djece, interes za rukomet je očigledno velik u vašem gradu. Pa ja bih rekao da je, mi smo malo pomalo rasli u ovih 15 godina i više sad, tako da ono, svake godine sve više i više članova, da su ona, kažemo, dječaci pokazali veliki interes, malo je sa ekspanzijom našeg rukometa, tako je to raslo, ali ja mogu reći da imam jako dobre suradnice, tu trenerice koje su jako dobre, privlače djecu, zadržavaju djecu i mi nastojimo biti malo drugačiji klub, neko ko će povezivati djecu, ne baviti se isključivo rezultatima, nego da imaju još nekakav smisao da se druže, da idu na izlete, da idu na kampove i da sudjeluju u različitim društvenim događanjima u gradu Slunju. Osim na treninzima i natjecanjima, članovi kluba sudjeluju u više aktivnosti tijekom godine, koje se organiziraju u gradu Slunju, ali i šire. Pa evo, kad god je nekakva organizacija širih razmjera, što sporta, što nekakva društvena, mi je sudjelujemo u tom. Pa recimo za Božićni sajam u gradu Slunju, djeca naprave nekakve svoje proizvode od gline, od crteže, onda to za nekakvu malu cijenu se to kao prodaje i tako. Onda recimo za dane grada Slunja učestvujemo u aktivnostima, da li je to rastočki nekakav trčanje, da li onda recimo pri otvaranju ove statue koje ste vidjeli dole od Meralića. Znači, što god se događa u gradu, mi smo tu prisutni. I nastojimo tako djecu učiti, znači da je to sve za nekakav naš interes i znači da se povezujemo kroz društvene te aktivnosti i kroz sport. Evo, osnovni prioritet ili glavni prioritet u radu vašeg kluba i u vašeg programa je rad s mlađim kategorijama. Nemate seniorsku momčad, ali djevojčice i dječaci kad dođu u tu kategoriju, onda idu u klubove u Karlovac i u Zagreb, Trešnjevka, Lokomotiva. Imate odličnu komunikaciju prema tim klubovima. Tako, imamo jako dobre odnose i sa Karlovcem, Ogulinom i dalje Zagrebu, znači Trešnjevka, Lokomotiva, Metalac, posjećujemo njihove turnire, igramo među županijsku ligu, igramo državnu ligu za
djevojčice, tako da imamo dobru suradnju. Mi ovdje, znači, pokrećemo nekakvu školu rukometa i u Slunju i u Rakovici, i stoga, znači, pokrećemo dalje, prebacujemo djecu u nekakve natjecateljske kategorije, a poslije ovi koji malo nas prerastu, znači dođu do srednje škole, pretežno djeca ovdje iz Slunja idu u druge gradove, onda ih usmjeravamo u te klube. Bilo to Karlovac koji ide u školu u Karlovac, a u Zagrebu onda zavisi od kvaliteta neku lokomotivu, neku trešnjicu, neku drugu. Glavna trenerica u klubu je Katica Matešić, koja je cijeli život u rukometu. Nakon osnovne škole prepoznali su njezin rukometni talent i ozbiljnija sportska karijera počinje u rukometnom klubu Dubovac. Nakon igračke karijere odlazi u trenere i na nagovor sadašnjeg predsjednika kluba Marija Rendulića postaje glavna trenerica rukometnog kluba Drenak. Trenerice, predstavite nam ovaj dio što se tiče stručnog dijela u vašem klubu, od onih najmlađih pa do starijih. Pa evo, znači, treniramo 4 puta u tjednu, odnosno 2 puta u Rakovici, 2 puta u Slunju. Treninzi se odvijaju u maloj sportskoj školskoj dvorani u Rakovici i evo, kao što vidite ovdje, u dvorani srednje škole Slunj. Radimo sa curicama i dječacima. Do prije par godina smo imali samo djevojčice, sad smo krenuli s dječacima, odaziv je velik, kao što vi vidite. Imamo od vrtićke dobi pa sve do srednje škole. Znači, vrtićanci i sve do 4. razreda takmiče se kroz turnire u mini rukometu, što znači da putujemo po cijeloj Hrvatskoj, idemo na turnire, družimo se, putujemo, igramo, tako da je to jedan dio što ih još više motivira kako bi trenirali. Znači, dijete ako je u treningu, naravno da želi sudjelovati i na utakmicama. Kroz taj mini rukomet uvodimo djecu te ih pokazujemo prve osnovne elemente sve kroz igru, znači kroz razne igrice, poligone, kako bi mogli danas sutra primijeniti to i u velikom rukometu. Znači, podijelili smo u kategoriju mini rukometa, odnosno to su super mini i mini rukomet, gdje se igra pressing, znači čovjek čovjeka, pa tu se savladavaju elementi što se tiče obrane, kako učimo ih na koji način napraviti faul, kako se kretati u obrani i one osnovne elemente što se znači hvatanje, dodavanje, trokorak i tako. Koja je najpopularnija igra na treningu i tko pobjeđuje u toj igri, otkrila nam je Petra. Mi smo igrali dobru igru štafetu i bilo mi je jako zabavno. Nekad pobjedi druga ekipa, nekad prva. Klub u ljetnim mjesecima organizira kampove na moru i školu plivanja na rijeci Korani. Naša trenerica je baš stvarno aktivna, glavna trenerica Katica Matešić. Ona je, znači, vodi jednu sekciju učitelja plivanja koja ide preko Crvenog križa. Mi organiziramo svake godine rukometni kamp, odnosno to, sad je to više sportski kamp u kojem isto djeca uče plivati i bavimo se različite aktivnosti, ne samo rukomet, onda igramo nogomet, igramo graničara, kupamo se, ronimo, natječajmo u ronjenju, u plivanju i tako, da to bude zabavno. Imaju onda večernji sadržaj gdje ih animiraju, tamo je, znači, nekakav disko, zabava, tako da je ono prilično, taj kamp raste malo pomalo i prilično je ono dobar odaziv djece. Imate suport ili odličnu komunikaciju prema gradu Slunju, ali također i prema općini Rakovica. Tako je, jako nas dobro prati, znači, i općina Rakovica i grad Slunj u okviru svojih mogućnosti. Naravno da uvijek fali tog novca, ali evo, mi nastojimo, znači, na različite načine, preko donacija, sponzorstva, pomažu i roditelji značajno tu da, znači, djeci ne budu uskraćeni ni za rekvizite, ni odlaske na natjecanja, kampove i tako dalje. Klub nudi mogućnost treniranja i djeci predškolske dobi koja ulaze u svijet rukometa, a koji je prioritet u radu s tom sekcijom, objasnila nam je glavna trenerica. Pa prioritetno im je to da im ništa ne radimo, nikakav pressing, da oni nešto moraju, nego želimo da se djeca tu prije svega osjećaju ugodno, da kroz igru i zabavu, prije svega da se zabave,
jer ne možemo očekivati od djece u toj dobnoj skupini nekakvim tehničko-taktičkim elementima, već kroz igru i tako, znači razne ilovice kako bi se znači razvijali i motorički prije svega, jer znamo i sami u kakvom vremenu živimo, gdje su sve te, gdje su djeca izložena i mobitelima i s tim svim popraćenim medijima, a mi ih upravo odvlačimo i odvlačimo ih u tom smjeru kako bi oni zavolili ne samo rukomet, nego općenito sport. Najmlađu selekciju kluba predstavila nam je trenerica Katica Matešić. Evo ovdje sa nama se sad nalazi naša najmlađa selekcija, dakle naši najmlađi članovi koji su od male škole i vrtića sve do trećeg razreda. Nekima su sad ovo tek prvi rukometni koraci, a neki su sa nama već po 2 godine ovdje. Oni se takmiče isto u svojim kategorijama, dječaci i djevojčice, u mini rukometu i super mini rukometu. Neki su već prošli jedne od turnira, a svi zajedno ćemo, evo dobili smo pozivnicu 29.10. pa ćemo ići u Umag. Hoćemo ići u Umag? Da! Veselimo se Umagu, da, veselimo se Umagu, zato moramo biti vrijedni, marljivi, marljivo trenirati i raditi, pa ćemo putovati, veseliti se, pjevati, igrati, jel' tako? Upoznajte nekoliko članova najmlađe selekcije rukometnog kluba Drenak. Na rukometu volim se zabavljati, trenerica nam je dobra i sve. Želim da budem na golu i želim da uvijek da bude rukomet i ne želim da bude nikad odmor i zove se Peteda Pap. Lijepo mi je na rukometu i svaki dan igram i lijepo mi je. Reci kako se zoveš i prezivaš? Jako Prebek se zovem, a kako mi je prezina ono? Prebek. Razgovarali smo s gradonačelnicom grada Slunja i načelnikom općine Rakovica, koji ističu važnost sporta u njihovim sredinama. Upoznajte ova dva bisera kontinentalnog turizma. Grad Slunj je ovo prekrasan gradić u srcu Hrvatske. Inače imamo 400 km kvadratnih, 4200 stanovnika. A naš ponos je evo, naša tradicija, povijest, kultura povezana sa prekrasnim rastokama i zaista zeleno okruženje i bogatstvo rijeka koje imamo u našem gradu. Evo, malo tko može odoliti kad prolazi, kad ulazi u vaš grad, rastoke sa desne strane, svi se spuštaju dole, zaista se ponosite na to vaše lijepo mjesto. Još nešto par riječi nam recite o rastoka. Evo, što se tiče rastoka, znači to je malo slikovito naselje u srcu našeg grada, vodeničarsko. Dičimo se s njime u turističkom smislu. Evo i ono što je grad tijekom proteklog razdoblja fokusirao infrastrukturu i realizirao jedan veliki projekt Vodene tajne Slunja, koje su našim rastokama donijele dodatan most u podnožju rastoka, novi turističko-informativni centar, rekonstrukciju mosta Svetog Ivana, novu istraživačku stanicu, doduše uz šetnicu rijeke Slunjčice. Dakle, grad Slunj je grad koji je na bogat rijekama, tu su i Korana i Slunjčica. Rastoke su ono što naši turisti prvo zapaze, ali zaista bogatstvo koje imamo nalazi se i na našoj drugoj rijeci Slunjčici, koja je posebna sa sedrenim barijerama. Ono što se na njoj aktivno odvija osim turizma je evo i ribolovni turizam. Grad Slunj je uz svoje velike turističke potencijale i sportski grad u kojem sportaši, građani i rekreativci imaju zadovoljavajuće uvjete za bavljenje sportom i rekreacijom. Pa mi smo izuzetno ponosni na našu sportsku zajednicu, ona broji 13 klubova. Grad Slunj zaista prepoznaje i rekreaciju i sport i putem svoje zajednice i ulaže financijska sredstva da bi evo, njihovo djelovanje bilo zaista bogato.
Ponosni smo na sve naše klubove, osobito one koji rade sa mladima. Tu se otprilike 500-tinjak naših sportaša rekreira kroz svoje klubove, a posebno smo ponosni na rukometni klub Drenak koji broji oko 100 članova. Krenuo je kao ženski rukometni klub, to je evo jedno veliko bogatstvo i ponos, a danas djeluje i sa sekcijama sa, znači, muškim sportašima. Ovo ste dobro primijetili, dakle naši sportaši, a osobito ženski rukometni klub, nije da sudjeluju samo u sportskim natjecanjima, okupljaju naše mlade koji se bave sportom, već zaista aktivno sudjeluju i u ostalim manifestacijama u našem gradu, na neki način kao volonteri, što nama kao gradu jako puno pridonosi, ali kada možemo surađivati sa klubovima i kad možemo animirati našu djecu i u drugim aktivnostima. Općina Rakovica također je na vrlo visokom mjestu kontinentalnog turizma, ali također ima i sportsku ponudu koja je odličan primjer spoja turizma i sporta. A najbitnije sad trenutno što najviše će nas ljudi prepoznati je taj podatak da smo mi u kontinentalnoj Hrvatskoj općina broj 1 odmah iza grada Zagreba po broju noćenja gostiju turista u svakoj godini. Činimo oko 50% ukupnog noćenja u Karlovačkoj županiji, tako da možemo reći da smo krilatica turizma u kontinentalnoj Hrvatskoj. Evo, dobili ste nagrade, svake godine dobivate nagrade, vaša općina gravitira prema turizmu i toj ponudi, ali itekako vaša obaveza i u vašim programima općine je sport. Pa nam možete reći nešto ono što je bitno što se tiče sportske slike vaše općine? Znači, nas ima, mi smo mala općina po broju stanovnika, velika po površini, imamo 261 km2 i 2225 stanovnika. Tako da, obzirom na broj stanovnika, imamo nekoliko udruga koji se bave sportom. To su uglavnom mlađi uzrasti, kao recimo nogometni klub Eugena Kvaternika koji ima dva mlađa uzrasta, negdje oko 45-50 djece svake godine upisuje i tu djeca treniraju i igraju. Imamo rukometni klub Drena koji je na području grada Slunja, ali škola rukometa u Rakovici koji pohađaju negdje 33 djece. Imamo trenerice Katicu Matešić i Antoniju Božičević i zanimljivo se da i dvoje djece s posebnim potrebama isto treniraju sa tih 30 djece. Imamo biciklistički klub koji svaki godin 4-5 mjesec organizira biciklističke utrke u suradnji s našom turističkom zajednicom područja Plitvičke doline koja djeluje na području općine Saborsko i Rakovica. I imamo atletski klub Plitvice koji je u općini Plitvička jezera, ali već je dio uprave atletskog kluba iz naše općine, tako da su vezani na Barač Forest Trail koji će biti sada 21.10. u našim Baračnim špiljama, javno ustanovi Rakovica, gdje imamo i posjetiteljski centar Spelovan isto koji vredi vidjeti i taj vikend se očekuje oko 400-500 trkača jer to je zadnje kolo Hrvatske Continental Trail Lige. Znači, podijelit će se nagrade za dobitnike državnih nagrada u svakoj kategoriji. Imaju tri ovoga kategorije Zerca trail koji je 7,5 km, Šišmiš trail 15 km i Bonika trail 22 km i imat će dječje utrke na 100, 200, 300 metara. Kako koja kategorija po godinama i to se prijave traju do 15.10. Znači, pozivamo se ovom prilikom da se uključi da dođe nas posjetiti taj vikend. Razgovarali smo s predsjednikom Zajednice sportskih udruga Slunja ispred spomenika i ponosa grada Slunja, mačevaoca Milana Neralića, prvog Hrvata koji je 1900. godine u Parizu osvojio brončanu olimpijsku medalju. Sportska zajednica i svi klubovi u gradu se najviše baziraju na rad sa djecom. Imamo tu 4-5 klubova koji ima oko 100-tinjak djece u članstvu i najviše znači rade na djeci, gdje nam izostaju seniorske ekipe, ali evo, obzirom da naš prioritet i financiranja sporta je da se baziramo na radu sa djecom. Tu se evo ističu 4 kluba, to su nogometni klub, rukometni klub, kajakano klub i kickboxing klub. Eto, lijepe informacije iz vašeg rada. I za kraj samo nam recite u kojem smjeru ide Zajednica sportskih udruga grada Slunja i općenito sport. Što se tiče infrastrukture, imate možda nekakvih planova za poboljšanje uvjeta za bavljenje sportom?
Pa da, mi smo, evo, mali grad, što se tiče infrastrukture, jedino što imamo, a to je u vlasništvu grada, to je nogometni stadion. Svi ostali smo u dvoranama poslovne škole Slunj i srednje škole Slunj. Kulaški klub koristi i iznajmljuje privatnu kuglanu. Što se tiče same infrastrukture, tu smo dosta tanki i nadamo se u budućnosti da će biti određenih sredstava, a nadamo se i pomoći iz europskih fondova da ćemo doći do malo bolje infrastrukture i imat ćemo malo bolje uvjete za rad. Najstariju sekciju kluba čine članovi koji su rođeni 2008. i mlađi. Evo, u nekoliko selekcija starijih koje imamo u klubu, trenutno se sa nama nalaze dječaci i djevojčice koji su 2008. godište i mlađi. Nažalost, svake godine nam se događa, odnosno ponavlja ista situacija sa dječacima i djevojčicama koji odlaze na daljnje školovanje, što znači da odlaze u druge gradove. Tako da smo ove godine, nažalost, primoreni samo ostati igrati međužupanijsku ligu sa dječacima rođenim 2012. i mlađe, a djevojke će također se takmičiti u županijskoj ligi, odnosno do prošle godine smo igrali i prvu državnu ligu, to su bile djevojčice 2008. i 2009. i mlađe. Bez obzira što zajedno treniraju i dečke i cure, dobro se snalaze, uvježbavaju svaku vježbu dobro. Selekciju 2013. i 2014. godište predstavila je trenerica Antonija. Ovdje vam predstavljamo našu selekciju, odnosno godišta 2013. djevojčica i 2014. dječaka, a da pače ima tu i 2015. i 14. i 15. godište djevojčica, a isto tako i dječaka. Trenutno sa dječacima igramo međužupanijsku ligu u mini rukometu za 2014. godište u Rugvici, a sa djevojčicama i sa dječacima naravno često odlazimo na razno razne turnire u organizaciji drugih rukometnih klubova. Također smo i mi prošle godine prvi puta pokrenuli naš turnir u mini rukometu koji smo održali, gdje smo imali prijateljska društva iz Knina i Benkovca koji su nas posjetili i tako smo odmjerili međusobne snage. Uglavnom, najčešće prioritet nam je djecu usmjeravati k sportu. Sport koji mi podržavamo, koji volimo jako, je rukomet i tu usmjeravamo i našu djecu prema tom rukometu, ali opet držimo i tu priču da je sport jako bitan i da dijete u najranijoj dobi treba usmjeriti k sportu. Ela i Luka su objasnili što su radili na treningu i kako je bilo na ljetnom kampu na moru. Danas na treningu, kako radimo inače, prvo smo se zagrijavali, pa onda istezanje i onda glavnu vježbu gdje smo dodavali loptu, pucali na golove i igrali smo rukomet. Svakog ljeta, svake godine idemo u kamp na more. To može biti Ugljan, otok Ugljan, Trogir i još razne druga mjesta. Ja sam prvi puta bio 2022. godine na kampu i bili smo tada u Trogiru. Prvo ujutro kad se probudimo imamo doručak. Poslije toga odemo malo u more se kupati i onda nakon 2-3 sata se vratimo nazad na ručak. Poslije ručka se vratimo nazad u naše bungalove i tamo odmaramo i poslije toga na večer imamo mali kratki trening te poslije toga tijekom večeri imamo diško, ajmo reći. Zabavljamo se, muzika i svašta radimo. Svojim odnosom prema radu s djecom, glavna trenerica pokazuje svu svoju sportsku i ljudsku veličinu, a također i veliku ljubav prema ovom poslu. Volim to, volim djecu, volim sport, volim rad s djecom, volim ih uključivati u sve aktivnosti, da moram napomenuti da ih
aktiviramo i motiviramo prije svega da postanu jednog dana dobri ljudi, ne samo sportaši, nego da postanu, jer mi kao i roditelji i nastavnici i treneri su jedan sastavni dio njihovog života koji im moramo odvesti ih na pravi put. Učimo ih da budu humanitarni, odrađujemo dosta humanitarnih akcija, sudjelujemo od Plitvičkog maratona, trailova raznoradnih, sami nekad ne trčimo, pomažemo, dijelimo vodu, tako, aktivni smo. Imamo i jednu pohvalu za kraj. Hvala vam što ste došli u naš grad, naš klub i snimili reportažu o našem klubu Drenak. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.